Nakon europskih izbora stiže vrijeme raspleta. Jedan od njih je i rasplet o predsjedniku, čelnom čovjeku SDP-a. S nama u studiju Novog dana Mišel Jakšić, gradonačelnik Koprivnice, saborski zastupnik SDP-a. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Kada će biti raspisani izbori za novog predsjednika SDP-a? Pa nisam član predsjedništva, to je odluka koju će prvo izbistriti predsjedništvo, ali sama sjednica se održava danas i već sigurno nakon te sjednice ćemo dobiti informacije kakav je neki početni plan i hodogram i kad se okuplja koje radno tijelo sa kojim planiranim datumima. Zašto se već otvara to pitanje, treba li to biti sada, na jesen, već se objavljuju različiti Facebook statusi i komentari, govori li to nešto o stanju SDP-u? Pa naravno da da, ali to nije nešto što se dogodilo jučer ili što će se dogoditi danas, to je nešto što, budimo realni, u SDP-u traje već sigurno 10 godina. I u puno situacija mi sami sebi spadamo najgori neprijatelji, jer sve što se događa unutar stranke za skupljanje nekih političkih poena volimo komentirati u javnosti, bez obzira koliko to srednjoročno ili dugoročno može štetiti stranci. Očito je, po onome što znam, da će na predsjedništvu biti nekoliko opcija. Predsjedništvo će donijeti odluku koja od tih opcija im je najprihvatljivija. Nakon toga se saziva glavni odbor i ne vidim gdje tu točno se pojavljuje neka takva drama da bi sad trebao nešto posebno komentirati kad će biti ili kad neće biti unutar stranački izbori. Mislim da je to totalno gubljenje vremena i da je to jedna od stvari koja sigurno razočarava kad to gledaju ljudi koji nešto očekuju od SDP-a, koji znaju kakav je s druge strane HDZ. Apsolutno nepotrebna rasprava. Šest kandidata se za sada spominje, među njima i vaše ime. Razmišljate li o kandidaturi za mjesto predsjednika SDP-a? Pa ono što razmišljam je kako doprinijeti tome da SDP opet bude pobjednička stranka. Ove izbore i parlamentarne i europarlamentarne smo odradili korektno, vidljivo je to i u broju glasova i u postocima i u mandatima, ali to sve zajedno nije bilo za pobjedu. A s obzirom da dolazim iz Koprivnice gdje pobjeđujemo u nekoliko izbornih ciklusa, zapravo u više desetljeća, s obzirom da dolazim iz županije gdje smo najjača politička opcija, mislim da definitivno mogu doprinijeti tome da zajedno gradimo SDP koji će pobijediti HDZ konačno i na parlamentarnim izborima. Što i hoće li ili koliko će utjecaj na izbor predsjednika SDP-a imati Zoran Milanović? Hoće li on odlučivati o tome tko će biti novi predsjednik stranke? Pa ja mislim da ne. Sigurno je da ne može SDP samo tako pobjeći od Zorana Milanovića. On je bio predsjednik SDP-a u nekoliko mandata, bio je predsjednik vlade ispred SDP-a, postao je predsjednik Republike ispred SDP-a i sigurno je da sad reći da nitko u ovoj stranci nikada nije vidio Zorana Milanovića bi bilo apsolutno nekorektno i bezobrazno. Mislim, nama se to jako puno puta događa, jer to najbolje vidimo kad se smjenjuju predsjednici stranke, onda svi oni koji su sjedili s njime u predsjedništvu i s njim surađivali, nitko ga više ne poznaje. Tako da ne bi uzeo takav način komunikacije, ali ono što bih tu želio naglasiti da je Zoran Milanović danas predsjednik Republike, da nije član stranke i da mislim da je definitivno najbolja opcija za SDP i budućnost SDP-a da se Zorana Milanovića u ovoj unutarstranačkoj kampanji uopće niti ne spominje, niti ne pita, niti nitko ne gleda prema njemu. Kad govorimo o predsjedničkim izborima, hoće li SDP imati svojeg predsjedničkog kandidata ili će podržati Zorana Milanovića? Pa ono što je minimum političke kulture je, s obzirom da on postao predsjednik kao naš kandidat, da prvo se čekamo njegovu odluku da li i kako ide na te izbore i nakon toga donesemo svoje odluke. Mislim da jedni drugima dugujemo za početak barem razgovor. Idemo na saborske teme, jer mislim da će sad doći i do raspleta niza pitanja koja su čekala zapravo europske izbore. Jedna od njih je i pitanje predsjednika saborskog odbora za ljudska prava i nacionalne manjine. Kako vidite zapravo te događaje koji su uslijedili od kandidature Milorada Pupovca pa do onda povlačenja te kandidature, pitanja tko će na koji način iz koje kvote birati predsjednika tog odbora? Pa sve ćemo vidjeti sad kad su prošli europarlamentarni izbori. Jer ono što je bio moj dojam kad je ta cijela priča počela, da je to bila mala igrarija između HDZ-a i DP-a, da DP, bez obzira što je ušao u koaliciju s HDZ-om i pokazao da je zamjenski HDZ, je ipak u europarlamentarnoj kampanji tražio neke teme da se kao malo emancipira i da pokaže da nije prodao svoje birače i da nije pogazio sve ono što je pričao ne samo u ovoj kampanji, nego i u protekle 4 godine. Tako da pustimo sad protek vremena još koji dan, ali ono što je tu jako važno i što je najbitnije u toj priči, da je Andrej Plenković taj koji mora pokazati da li mu je stalo do prava
nacionalnih manjina, do ljudskih prava, ili mu je stalo samo do toga da se održava na vlasti, pa makar to bilo u vrlo čudnim, da ne kažem umjetnim okolnostima, jer će ispasti da je doslovce spreman pogaziti sve ono što propagira već 8 godina. E sad, kakav je rasplet onda te cijele priče oko predsjednika Sabora? Pa, teško mi je sad licitirati kakav će biti rasplet. Dakle, jasno je da Klub nacionalnih manjina ima apsolutno pravo, nakon što je dogovorena šema podjele odbora, predložiti svog kandidata. Kogoto bio, mislim da se tog čovjeka mora podržati bez obzira što mi politički mislili ili ne mislili o njemu, i to je onaj prvi korak. Ovo drugo što se puštaju kao nekakvi probni baloni, doći će do zamjene odbora, pustit će se taj odbor oporbi, pa to onda neće biti nešto što je krimen HDZ-a i DP-a. Mislim da smo još uvijek daleko od toga, a i pitanje je kako je to provedivo, jer tada se mora opet mijenjati sve ono što je iskomunicirano oko svih odbora, a ne samo oko ovog odbora. Ali ono što mi se tu pokazuje i često puta se vidjelo u svim mandatima Plenkovićevih vlada, u njegovom najbližem okruženju od njegovih partnera, da li koalicijski, da li u HDZ-u, nastane neki problem, e onda se pojavljuje on koji to na neki način rješava. Ali to se pojavljuje već kad zaboravimo da je klica problema krenula zapravo od njega i njegovih ljudi. Tako je i u ovome. Bi li SDP pristao da se razgovara o toj nekoj promjeni saborskih odbora i mogućnosti da onda taj saborski odbor formalno sada predloži ili bude predlagatelj kandidata koji bi onda zadovoljio tu DP-ovu uvjetnu podršku za predsjednika? Pa to mi je sad teško licitirati, jer mi još uvijek nemamo informaciju što će se dogoditi, što su oni izbistrili među sobom. Dakle, da bi mogli uopće zauzeti stav, mora doći nekakav prijedlog ispred vladajućih gdje će oni reći, aha, mi bi nešto mijenjali, ali vjerovatno su oni svjesni da se tada opet mora mijenjati sve. Tako da mislim da smo toga stvarno još uvijek poprilično daleko. Ali ono što je sigurno da SDP ne misli biti smokvin list, tako da vuk bude sita koza cijela, da Andrej Plenković ostane veliki europski političar koji štiti nacionalne manjine, ali možda ne u prvoj ruci, jer to sad njemu ne odgovara, nego mora svoj zamjenski HDZ ili DP nekako politički namiri da budu sretni i zadovoljni, pa ajmo sad baciti kost pred oporbu. Puno toga moramo čuti u danima koje su pred nama upravo u toj situaciji, u toj poziciji, a DP s ničim nije zaslužio da mi spašavamo njihove fotelje i sve ono što su napravili. Bili ste na čelu saborskog odbora za pravosuđe. Pravosuđe i dalje ostaje jedno od pitanja s kojim će se sigurno baviti zastupnici u novom sazivu. Kakvim vidite taj potez Ivana Turudića kod kojeg su došli bivši čelni ljudi, pa čak i ministri iz SDP-a, Linić, Šegon, Kralj? Što je poruka tog razgovora? Dakle, prvo oko samog pravosuđa. Sad ću to reći bez obzira što je oporba recimo jako podržala i podržava Radovana Dobronića i s druge strane HDZ jako podržao Ivana Turudića, oporba je bila protiv njega. Mislim da tu moramo isto tako zauzeti jednu nit ili ti liniju. U našem pravosuđu se puno toga mora promijeniti, da ne kažem ne restartat nego resetirat. Toliko neuralgičnih točaka, toliko stvari koje pokazuju da je sustav politički kakav mi imamo u Hrvatskoj doslovce 34 godine jedino uspješno radio na tome da pravosuđe uništi. I to vidimo i na kadrovskom potencijalu, i na tehnološkom potencijalu i onome što ljudi imaju na raspolaganju, i na infrastrukturi. S vremena na vrijeme se pusti van neka priča, sad ćemo sagraditi neku novu zgradu, kupiti dva nova laptopa, dići ćemo nešto plaće i to je to. Mi kad vidimo koliko problema u sustavu ima, koliko ljudi odlazi iz sustava, tada možemo vrlo jasno zaključiti da je nekad i bespotrebno se trošiti na rasprave Dobronić, Turudić, da sad ne nabrajam sve te ljude, jer ajde da se ne lažemo, ne može jedan čovjek spasiti sustav. On može doprinijeti tome kakva je percepcija i da li će ljudi nešto više ili manje vjerovati sustavu, ali oni u samom startu tom sustavu ne vjeruju. Tako da stavljati na jednu osobu takvu nekakvu mesijansku ulogu, koliko god ju voljeli ili ne voljeli, mislim da to niti je potrebno, niti je fair. Što se tiče sastanka sa Linićem, Kraljom i Šegonom, pročitao sam to kao priopćenje DORH-a, nisam shvatio što je to trebalo značiti i što sad to novo može bilo koji dati nakon 10 godina. Možda je ono zanimljiv presedan ako se sad svi krenu javljati da se malo raspituju o tome kako stoje nekakve njihove prijave, ali koja je pozadina, zašto je do toga došlo, što se s time želi poručiti, stvarno ne bi bio tumač misli i želja niti Ivana Turudića, a bogme niti Slavka Linića. E sad, može li pozadina tog biti pokušaj da se dođe do
materijala koji bi mogao poslužiti za istragu ili čak i kaznenu prijavu protiv Zorana Milanovića kao predsjednika Republike? Pa osobno niti mogu, niti želim u to vjerovati, jer to bi bilo apsolutno strašno, pogotovo kad znamo da je prošlo 10 godina. A isto tako kad već povlačimo neke paralele, onda kad pričamo o Ivanu Turudiću i o Zdravku Mamiću i o Josipi Rimac i o Milanu Bandiću i da sad ne nabrajamo sve, tada se s jedne strane od strane Andreja Plenkovića veli to je bilo prije 10 godina, DORH je nešto odlučio, SOA, policija, tko je već sudjelovao, mi se u to ne bi više petljali, to je to. E sad je zanimljivo da je ovo što je bilo prije 10 godina odjedanput zanimljivo, tako da definitivno u to ne vjerujem. To je očito trebala biti neka poruka nekome oko nečega, ali niti ju razumijem, niti ju nešto posebno imam volje i želje iščitavati. E sad, gubljenje vremena, budimo realni. Dvostruke su tumačenja što se događa u pravosuđu. S jedne strane, prema izvještaju Vrhovnog suda ponovo raste broj neriješenih predmeta, s druge strane tvrdi se kako je pravosuđe efikasnije i rješava brže i bolje predmete pred sudovima. Što je točno? Dakle, definitivno je da dolazi do porasta neriješenih predmeta i tu s jedne strane, naravno, postoji više slojeva te priče. S jedne strane je da definitivno postoje ogromni infrastrukturni problemi i ogromni kadrovski problemi. Mislim, da idemo sad gledati sistematizaciju samoga DORH-a, vidjeli bi koliko je tamo praznih mjesta. I ne može tu šefica DORH-a, ako gotovo bio, namiriti ako mu fali 50, 100, 150 ljudi i reći aha, sustav od danas funkcionira. Vrlo slična situacija i sa sudovima, vrlo slična situacija i sa ostalim pravosudnim institucijama i to je nešto što se u mjesec dana samo ovako ne može riješiti. Tu treba puno smislenija politika nego što to HDZ zna i želi imati, jer ono što vidimo od HDZ-a je želja za podčinjavanjem svih neovisnih institucija svoje stranačkoj volji. Mogli bi sad dati jako puno primjera i u ove 4 godine. S druge strane, ono što je i Radovan Dobronić ukazivao, ali ono što je ukazao čak i Ivan Turudić, bez obzira što se oporba s njime ne slaže, govori o tome da ima puno prostora i da se neke stvari u zakonodavnom okviru promijene i rade drugačije. Ono što mogu reći iz kuta gradonačelnika Koprivnice, mi imamo puno situacija gdje si jednostavno primoran na kraju završiti na sudu, jer ne postoji međukorak koji bi to ubrzao, jer se sporiš sa nekakvih 8 kvadrata zemlje iz neke ex-države, možemo tako doći do Austro-Ugarske, koja se sve te godine vodi kao vlasništvo države i sad ti ideš raditi novu prometnicu i moraš nekako doći do tih 8 kvadrata. Nitko se ne usudi to potpisati jer se svako boji eventualno kaznenog progona i ima tu jako, jako puno stvari koje postaju jako parodične, a ljudi su na kraju primorani ići na sudove. I tu mislim da se zakonodavni okvir bi trebao poprilično mijenjati. Jedna od stvari koja će biti sigurno najzanimljivija i veliki izazov u ovom sazivu parlamenta je izbor novih sudaca Ustavnog suda kojima je završen mandat. Kako vidite sada tu situaciju i može li se uopće i u kojem obliku postići dogovor ili konsenzus oko izbora ljudi Ustavni sud kojima je završio mandat? Ako me pitate kako je to izgledalo u protekle 4 godine, i nažalost ne vidim da se nešto dramatično mijenja u ovih mjesec dana koliko je prošlo od našeg konstituiranja, ne mogu biti preveliki optimist. Jer imamo toliko toga paraliziranog i što danas ne funkcionira u ovoj državi, počevši od odnosa predsjednik-premijer, gdje isto tako premijer jako dobro zna sve što radi predsjednik, ali tamo gdje on sa svojim ministrima eklatantno krši Ustav, to je u redu jer smo mi odlučili da tog predsjednika ne priznajemo. Toliko o demokratskom ponašanju HDZ-a. Ali ono što uvijek želim vjerovati, jer tako inače funkcionira, mislim da zbog građana koji su nas birali, bez obzira za koga navijaju, da imamo jednu veliku odgovornost da ipak u nekim situacijama, u nekim događajima, u nekim stvarima koje se očekuju od Sabora, nadignemo se iznad tih političkih, ideoloških interesa i rasprava i jednostavno sjednemo za stol i u dijalogu probamo naći rješenje. Drugog puta nema. Kako bi taj dijalog trebao izgledati kad bi bila riječ o jednom demokratskom putu za izbor novih članova Ustavnog suda?
Pa dakle, ustavni sud se bira u dvotrećinskom većinom, dakle tu već treba postojati jedna visoka doza konsenzusa. I ima tu jako puno tema gdje vjerujem da smo na taj način komunicirali, da smo ipak mogli poslati jednu snažniju poruku našim građanima, gle, oni su spremni raditi za ovu zemlju, nekad su spremni napraviti korak nazad, nekad su spremni prihvatiti da i konkurencija napravi korak naprijed u tim političkim dogovorima i raspravama, ali ipak nešto rade da bi država funkcionirala. Nažalost, takvim ponašanjem da doslovce smo u bunkeru bez komunikacije, doprinosimo i tome da se onda čudimo kao u ovu nedjelju zašto je glasalo samo 20% ljudi na europarlamentarnim izborima. Biće to još i gore ako nastavimo tako. Čini se da je sada predsjednik HDZ-a uvjeren da će se vrlo brzo pronaći ili da će se pronaći rješenje tog problema. Ne čini se posebno zabrinut zbog toga, ali što ako se zaista ne uspije postići politički dogovor i sporazum oko dvotrećinske većine izbora novih sudaca Ustavnog suda? Pa dobro, Andrej Plenković uglavnom ima apaurin komunikaciju da sve umiruje, sve smiruje. Jedino ga je malo ono što je doprinjelo tome da se donese Lex AP uz Jogunilo i tu i tamo neki kleš sa Zoranom Milanovićem. Volio davati taj dojam da je sve apsolutno pod kontrolom. Ali sigurno da oko ove teme još uvijek nije počela komunikacija, nisu stavljeni nikakvi prijedlozi na stol i tu je sad u ovom trenu najveća odgovornost na onome tko ima parlamentarnu većinu, a tu je HDZ, da pruži ruku komunikacije prema svim oporbenim strankama i da se nakon toga počne o tome komunicirati. Mislim, građani nas ne biraju u Sabor da branimo boje samo naših stranaka. Građani nas biraju u Sabor da rješavamo njihove probleme. I očekivati da će ti netko pljeskati i honorirati zato jer ti si svaki dan u nekom ratu, a država stoji, stagnira, pa čak u puno toga ide nazad, je nešto što mislim da je apsolutni promašaj. Kakvim vidite sada poziciju parlamentarne većine i oporbe u Saboru? Može li se ovako raditi još iduće 4 godine ili bi se moglo dogoditi nešto što bi dovelo ili do preslagivanja sadašnje saborske većine ili do možda raspisivanja novih izbora? Pa bit će vrlo zanimljivo, iako moram odmah reći da nove parlamentarne izbore u ovom trenutku apsolutno ne očekujem. Jer da se dogovorimo, DP ako sad odustane od Andreja Plenkovića je u totalnom downu i pokazalo se u proteklih mjesec dana da su oni samo čekali taj poziv i taj mig da se vrate HDZ-u i sa velikim veseljem su to napravili. Počevši od Marija Radića, da sad ne nabrajam sve one ostale. Biće tu nekih probnih počasnih plotuna gdje će nešto pokazivati da su kao malo drugačiji, da nisu oni u svemu zajedno, ali ajde da se ne varamo, na kraju će popustiti svemu onome što će im nametnuti Andrej Plenković ili će im on tu i tamo dati malo nečega da budu zadovoljni i da život ide dalje. Da li će to biti politički interesi, da li će to biti nacionalni interes ili će kao i uvijek do sada u hrvatskoj politici tu biti jako puno privatnih interesa, pokazat će nam povijest, a nažalost očekujem upravo to. A i da dođe do nekog ljuljanja, znamo da Milorad Pupovac čeka iza zavoja samo da se opet vrati u naručje Andreja Plenkovića, tako da u ovom trenu ne vidim da će se nešto toliko dramatično dogoditi da bismo imali prijevremene parlamentarne izbore. Ali da će mandat biti sigurno zanimljiv, bit će. Definitivno je da će biti puno drugačije nego što je do sada Andrej Plenković naučio, ali ono što mislim da je puno važnije s aspekta SDP-a, da ne pričamo samo o Andreju Plenkoviću i DP-u, jer imaju to što imaju, nek rade to što misle da treba raditi. Mislim da je velika odgovornost primarno na SDP-u kao na najjačoj oporbenoj stranci, da u ove 4 godine imamo jednu totalnu inicijativu naših ideja, naših politika, što mislimo s mirovinama, što mislimo s plaćama, što mislimo za mlade ljude, kako mi vidimo ovu državu i da tu mi imamo najveću odgovornost da diktiramo taj jedan saborski tempo. Što bi se dogodilo ako ipak dođe do situacije u kojoj Andrej Plenković preuzme neku od visokih europskih dužnosti? Pa to je nešto što kola u prostoru, ali ajde da se ne samo zavaravamo. HDZ neće tako puknuti da bi išao na prijevremene izbore. To se dogodilo ono jedanput s Karamarkom i to samo zato jer je on totalno promašio, ali i zato jer su mu već bili na veliko kopali grabu u njegovoj stranci i Šeks, Milijan Brkić i ekipa su već Andreja Plenkovića imali u pripremi. Zapravo su oni to očito već počeli spremati nakon što je bilo jasno da on neće
biti premijer, nego je premijer postao Tim Orešković. Tako da i odlazak Andreja Plenkovića, ja ne vidim da bi urušio HDZ, pojavio bi se netko novi, da li je to Anušić, da li je to Butković, da li je to Jandroković, DP bi nešto morao reći da je protiv nekoga ili za nekoga više, na kraju bi rekli da je to najbolje što se moglo dogoditi jer eto, samo to su čekali i to bi bilo to. Gospodine Jakšiću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama.